Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. U čitavoj zemlji od danas svi vrtići, škole i fakulteti prestaju sa radom na minimalno 2 tjedna. Tim mjerama moralo se pribići zbog epidemije koronavirusa. Školska godina se ipak neće prekidati, budući da je sve spremno za alternativni oblik nastave. Epidemija koronavirusa udaljila je mališane iz školskih klupa, za sada na 2 tjedna. Nastava se ipak neće prekidati, niži osnovnoškolski uzrast od 1. do 4. razreda moći će je pratiti na televiziji, a učenici predmete nastave putem interneta. Evo i ovim izvanrednim teškim okolnostima škola funkcionira. Istina, virtualna škola, ali funkcionira. Ono što smo, ja sam sigurno i svi ste popratili, škola na Trećem i škola na Sportskoj televiziji ide prema planu. Uspješno smo startali. Također rekli smo da danas kreće u punoj funkcionalnosti online i Istarska županija, iako imamo backup za online izvođenje preko Sportske televizije. Ipak je važno da oni krenu. Ostali će krenuti u srijedu. No čini se da problema nikada dosta. Osim novo nastale situacije, sustav je već i napadnut. Nije dobro to što uvijek postoje neki neodgovorni pojedinci. Ovdje konkretno pojedinci koji doslovno, ispričajte me zbog sintagme koju ću upotrijebiti, sa stvarno devijantnim i idiotskim ponašanjem rade problema zbog toga jer imamo, u tijeku je kibernetički napad na naše servise, na Srcu i na Karnetu. To smo prijavili policiji, rješava se. Propusnost je malo slabija, ali ja sam sigurna da ćemo zajedničkim naporima to riješiti. No nije ipak sve tako loše kako se čini. U vezi novog sustava ima i dobrih vijesti. Što se tiče dobrih vijesti, evo, prošli tjedan je bilo nešto problema i sa Microsoft servisima. Dobra je vijest da je preko vikenda se više struko povećao kapacitet i da će to ići. Iako učenika nema u školama, učitelji i nastavnici imaju obavezu pojaviti se na poslu. Naravno da se ne očekuje da 8 sati učitelji i nastavnici budu danas ili sutra u školi, nego je to prema planu koji ravnatelj napravi, a nakon toga ćemo vidjeti što i kako dalje. Ja mislim da je velika potpora da u ovom vremenu zapravo nastavnik uz koordinaciju razreda ne treba nužno izrađivati svoje sadržaje ili ocjenjivati, nego isključivo treba sada napraviti ovu prilagodbu na veliki ovaj tehnički iskorak, a onda dalje će sve više, ja sam sigurna, i nastavnici preuzimati kontrolu nad samim obrazovnim procesom. Ovaj alternativni sustav bi dakle trebao funkcionirati, ali nadamo se da školske klupe neće dugo ostati praznima i da će uskoro hodnicima ponovno odjekivati veseli glasovi školaraca. Državni inspektorat odlučio je pooštriti mjere za prekršitelje samoizolacije u vrijeme epidemije koronavirusom. Naime, građani koji se nalaze u samoizolaciji i ne pridržavaju se odredbi, od sada će biti novčano kažnjeni na temelju članka 127 Zakona o državnom inspektoratu novčanim kaznama u iznosu od 8 pa sve do 120.000 kuna. Koronavirus mogao bi kod građana osim zdravstvenih uzrokovati financijske poteškoće. Građani koji se neće pridržavati odredbi o samoizolaciji bit će opomenuti i kažnjeni novčanom kaznom od 8.000 kuna. U slučaju da to ponove, njihovi novčanici mogli bi biti olakšani za 30.000, 60.000 ili vrtoglavih 120.000 kuna. Pitali smo građane misle li se pridržavati uputa o samoizolaciji ukoliko budu zaraženi. Ja se već držim izolacije. Ja sam samo došao sebi kupiti prehranu za navečer, za sutra i tako. Borine, mene ne mre ništa koronavirus. Ja sam Zagorac, ja svaki dan popijem 10 piva minimalno. Mene ništa ne može to. Šta bi se trebalo prežavati? Kad mene ne može ništa koronavirus, mene će zaobići. Šta bi se prežavalo? Normalno se neću prežavati. Hoću. Ja legnem u sobu, ja ću hibernirati. A to ljudi ne znaju. Ali je vrlo jednostavno. Legnete, ne jedete, ne pijete. Pijete samo maksimalno ono što treba. Čaj, vitamin koji, i to je to. Pojedete koju vočku i ide super. Hoću se sigurno pridržavati jer imam i dvoje unučadi, imam dva sina, imam supruga, imam mamu staru. Evo, već se sad čuvam, čujte, na taj način da ne idem baš gdje je masa, moram izići jer da sam do kraja iskrena. I danas razmišljam da odem na more, tamo gdje sam sa. Baš ono gdje nema puno ljudi i da se maknem.
Također nas je zanimalo i misle li građani da je ispravno kažnjavati osobe koje se neće pridržavati odredbi o samoizolaciji. Samoizolacija je u redu. To. Samo tako možemo se spasiti. Evo, ja bježim i na trgu ovdje od ljudi, da ne dođem blizu njih. Ne, na neki način. Njih se mora malo odložiti, dati im neke strože mjere, ali kažnjavanje vam je krajnja mjera, ako se baš mora. Mislim da je u redu zbog svih ostalih oko nas i u prvom redu zbog samih nas. Mislim, ako se razbolite, pa to je jasno da ne mogu hodati okolo kako se meni prohtije i ugrožavati i tuđe zdravlje i moje i mojih najbližih. Građani su rekli svoje mišljenje. Nadamo se da će zaraženih biti što manje, a isto tako i da će se zaraženi pridržavati uputa i mjera o samoizolaciji. Ne samo zbog sebe, već i zbog svih nas. Službena mobilna aplikacija Grada Zagreba Moj Zagreb omogućuje građanima izravnu komunikaciju s Gradom Zagrebom te prijavu svakodnevnih komunalnih problema. A što je ovih dana najvažnije, držat će vas ažuriranima o svim najnovim promjenama u Gradu Zagrebu vezanima uz koronavirus. Mobilna aplikacija Moj Zagreb službena je aplikacija Grada Zagreba koju možete skinuti sa Google Store-a za pametne telefone sa ugrađenim Android sustavom ili sa App Store-a ako ste vlasnik Apple-ovih iPhone uređaja. Aplikacija ima višestruke koristi za građane svih društvenih i dobnih skupina, a naročito je koristan sustav za obavještavanje građana te za primanje njihovih prigovora na probleme od otpada, nepropisnih parkiranja do puknuća cijevi. Aplikacija i redovito izvješćuje o događajima vezanima uz aktualno epidemiju. Čim otvorite mobilnu aplikaciju Moj Zagreb, bit ćete upoznati sa raznim mogućnostima njezina korištenja. Između ostalog, bit ćete upoznati sa aktualnim temama vezanim uz epidemiju koronavirusom. Moći ćete prilagoditi sadržaj obavijesti koje želite primati, primjerice vijesti o zaštiti okoliša i obrazovanju. Zatim možete sudjelovati u anketama koje šalje Grad Zagreb te iznijeti svoje mišljenje o nekoj aktualnoj temi. Te naposljetku prijaviti komunalne probleme i nepravilnosti te pratiti status njihova rješavanja. Što je ovih dana i najbitnije, dobit ćete sigurna i provjerena izvješća o koronavirusu, svim događajima vezanima uz njega, broju oboljelih, događajima koji se otkazuju te uputama o sigurnom ponašanju kako biste ostali zdravi, smanjili rizik zaraze te pomogli očuvanju zdravlja svojih najbližih. Naime, ovih dana svjedoci smo ubrzanog i nekontroliranog širenja lažnih vijesti koje samo zastrašuju građane i šire paniku, te tako otežavaju situaciju. Takozvani fake news doprinosi nepoželjnim ponašanjima i često prikazuje situaciju gorom nego što jest. Jedna od tih lažnih vijesti koja se počela širiti društvenim mrežama prošloga tjedna bila je ona o ulasku cijeloga grada u strogu karantenu, što se ubrzo potvrdilo kao neistinito. Jedna od mjera borbe protiv lažnih vijesti je provjera izvora iz kojih ih crpimo. Moramo u svakom trenutku biti sigurni da se informiramo iz pouzdanih i provjerenih izvora, kako bismo znali shodno njima djelovati i zaštititi se. Zato će vam više no dobro doći aplikacija Moj Zagreb koja je službena, provjerena i pouzdana. Stoga možete biti sigurni da vijestima koje s nje čitate nije cilj biti senzacionalan, dramatičan ili viralan na društvenim mrežama. Njima je cilj zaštita i informiranje građana. U Karlovačkoj županiji je više od 200 stanovnika u samoizolaciji. Potvrđen je prvi slučaj zaraze koronavirusom, a 4 građana je u karanteni. Stoga stožer civilne zaštite Karlovačke županije poziva građane na oprez. Kako je istaknuto na konferenciji za novinare stožera za civilnu zaštitu Karlovačke županije, od svakoga građanina se očekuje iznimno odgovorno ponašanje u primjeni uputa što činiti u ovoj situaciji širenja zaraze. Stožer je poduzeo sve preventivne mjere uz ograničavanje rada ugostiteljskih objekata, te da će Karlovačka bolnica raditi samo za nezaražene pacijente, uvedena je posebna pripravnost za timove hitne medicine. Osigurana je i karantena u okviru samoizolacije, odnosno zdravstvenog nadzora. Za sve one koji se nalaze u samokaranteni, molimo da se istih pridržavaju. Pridržavanje tih odredbi znači da će se kontrolirati sustav. To ne znači da te ljude trebamo izbjegavati. Najvažnije je da sami građani preuzmu odgovornu ulogu i da se pridržavaju tih mjera, a to je svakako smanjiti, dakle, svoje osobne kontakte sa drugim ljudima. Naravno da život ne može stati,
ali da se ipak pokuša pridržati tih mjera, a to je da se ne stvaraju velika okupljanja, a nadam se i mi svi zajedno ćemo isto se tako pobrinuti da to na neki način utječemo na to, pa da se ne stvaraju takva okupljanja i da se pridržavamo razmaka, odnosno pogotovo evo sad se to odnosi na trgovačke centre, gdje bi bilo dobro da nema velikih bliskih kontakata. Nekoliko jedinica lokalne samouprave Karlovačke županije graniči sa Slovenijom, gdje radi veći broj njihovih stanovnika. One koje su nastale iz nekadašnje općine Duge Rese formirale su svoj zajednički stožer civilne zaštite kako bi se organiziranije suprotstavile zarazi. Uz zaposlene u susjednoj Sloveniji na području Bele krajine u pograničnom slovenskom gradiću Vinici osnovnu školu pohađa i više učenika iz općine Bosiljevo. S obzirom, kao što sam rekao, da smo pogranično područje, negdje mislim da 7 učenika svakodnevno isto pohađa osnovnu školu u susjednoj Vinici, što je isto određena potencijalna opasnost, dakle, za dovođenje zaraze i na naše područje, s obzirom da je i na području, dakle, tog mjesta Vinice evidentiran jedan zaražen. U Sloveniji radi 60 stanovnika općine Bosiljevo i Sviće, koji su išli tamo na posao, sada u vrijeme zaraze koronavirusom na povratku u Hrvatsku morati 14 dana u samoizolaciju. Iako na području Bjelovara nije zabilježen ni jedan slučaj oboljelih od koronavirusa, donijeta je odluka kako narednih 14 dana osim vrtića, škola i veleučilišta neće raditi niti kino, muzeji, knjižnica, društveni domovi te svi sportski objekti. Čelnici grada Bjelovara predstavili su nove mjere u prevenciji širenja koronavirusa. Tako u Bjelovaru u naredna 2 tjedna neće raditi kino, muzej, knjižnica, društveni domovi, svi sportski objekti, a i rad gradske uprave i gradskih tvrtki bit će sveden na minimum. Što se tiče same gradske uprave, ona će se, rad u gradskoj upravi će se svesti na minimum. Dakle, smanjen rad djelatnika gradske uprave, poduzeća u vlasništvu grada Bjelovara. Molimo stranke, dakle, da traže sve informacije, da ne dolaze u gradsku upravu, nego da traže sve informacije ili putem telefona ili putem e-maila. Ako neko treba platiti neki određeni račun, grad ima dovoljno novaca, ne morate učiniti ova sljedeća 2 tjedna, dakle, može to načiniti ili putem internet bankinga, ili to može, dakle, jednostavno malo dugovlačiti, nećemo slati opomene, nećemo odmah to reagirati na prvu, dakle, ima sasvim dovoljno vremena, nema potrebe da se dolaze plaćati računi, zatvara se gradska blagajna. Neće raditi ni Bjelovarsko veleučilište, a u vrtićima i školama osigurana je mogućnost prihvata djece. Organizirat ćemo u vrtićima prihvat djece za sve one roditelji koji zaista nemaju gdje sa djecom, ali ja ovim putem molim sve roditelje, jer je bitno za zdravlje njihove djece, njihove obitelji, da ne dovode djecu u vrtiće, ako zaista to nije izrazito neophodno. Po školama imamo online nastavu gdje učenici i razrednici komuniciraju putem kompjutera, odnosno tableta ili tko šta već ima. Prihvat djece će biti u svakoj školi omogućen u jutarnjoj smjeni, znači sve škole će gradske raditi od 8 do 3 sata. Učenici koji neće se moći zbrinuti na neki drugi način mogu doći u školu, ali isto tako apeliramo na roditelje da baš ako ne postoji nikakva druga mogućnost, pošalju djecu u školu, biti će zbrinuti, biti će organizirana prehrana. Što se tiče komunalnih djelatnosti, sve za sada radi bez većih poteškoća. Što se tiče odvoza otpada, dakle, tu ćemo do daljnjega držati ovaj ritam, nećemo mijenjati ništa posebno. Naša tržnica za sad isto tako radi, međutim, pažljivo osluškujemo naputke iz resornih ministarstava i od Vlade. Ukoliko dođe preporuka zatvaranja trgovačkih centara, dakle, naša tržnica je opet zadnja koja će biti zatvorena, ali u tom slučaju ćemo razgovarati o tome, odnosno razmatrati takve mjere. Ono što se ovog časa mijenja je samo u ovom administrativnom dijelu odnosa sa korisnicima. Te poslove ćemo ipak odgoditi za narednih 2 tjedna za sad. Treba reći kako je uveden novi pravilnik vezan uz održavanje pogreba, a uputstva na grobljima već su postavljena.
Grad Slunj sudskim je putem naplatio komunalnu naknadu za vojni poligon Eugen Kvaternik, kao i općine čije područje dijelom zauzima. Sada traže i rentu zbog ugrožavanja okoliša i uznemiravanja koje uzrokuju vojne vježbe. Nakon višegodišnjeg spora Slunja i Hrvatske države, odnosno Ministarstva obrane, završeno je petogodišnje sudovanje oko naplate komunalne naknade za vojni poligon Eugen Kvaternik, koji je najvećim dijelom u sklopu toga grada. Na taj način pravo na naknadu su stekle i općine čije manje dijelove zauzima poligon. Kad je u pitanju komunalna naknada, mi ćemo sada poslati konačno rješenje i oni su obećali da bi od ove godine oni to plaćali redovno, da su osigurali proračunu sredstva. Mi da sada još imamo nešto malo naplatiti, to ćemo naplatiti isto tako kao i do sada, ovo sve unazad 5 godina, naplaćujemo ovrhama, tako ćemo naplatiti taj dio, to je još pola godine prošle, dakle ovo drugo smo sve naplatili. Priklo se 10 milijuna kuna, sada i 10 prije, dakle oko 20 milijuna kuna. Uz komunalnu naknadu, Slunj i općine na čijem je području vojni poligon traži i rentu zbog ugrožavanja okoliša i uznemiravanja koja uzrokuju vojne vježbe. Nas 6 lokalnih jedinica koji okružuju poligon, dakle Slunj, Rakovica, Saborsko, Plaški, Josipdol i Tounj, mi tražimo da nama Ministarstvo obrane osigura rentu za taj prostor. Dakle, renta, to znači da se obešteti nas lokalne jedinice koji smo uznemiravani poligonom, koji smo, ajde da kažem, na nekav način, ne mogu reći trovanjem, ali pomalo se i onečišćuje taj zrak na tom prostoru, kad je, a da ne kažem, drmanjem ovog prostora, kada se granatira, kada se te vježbe provode tamo, pa i avioni kad probije se taj zvučni zid, to je tu jednostavno kao da rat 91. godine. Nosilac inicijative za naplatu rente opet je grad Slunj. Imaju konkretne prijedloge o njezinu iznosu i raspodjeli. Malo mi razgovarali lokalne jedinice, rekao da bi oko 5 milijuna kuna trebali osigurati nama i rente, nama svima. Dakle, grad Slunj tu pokriva 50%, a svi ostali nek budu pokrivaju 50%. U mjerodavnom ministarstvu o tome baš i ne žele konkretnije razgovarati. Imali smo jedan inicijalni sastanak, ali u ministarstvu to ne žele da neko o tome razgovara. Mi ćemo morati vršiti pritisak na ministra, ako neće oni, morat ćemo sa njim razgovarati, jer jednostavno svi bježe od toga. U Slunju smatraju da će ostvariti i pravo na rentu za korištenje vojnog poligona Eugen Kvaternik, kao što su uspjeli naplatiti komunalnu naknadu. Pogotovo zato što su do sada sve takve sporove dobili i na Upravnom i na Ustavnom sudu Republike Hrvatske. Na sastanku oko manifestacije Samoborske salamijade s gradonačelnikom Milanom Bandićem došli su predstavnici udruge Zlatna šajba. Samoborska salamijada, koja se trebala održavati 4. travnja, odgođena je zbog koronavirusa. Samoborska salamijada već se tradicionalno održava u Samoboru. Ove godine će se održati po 33. put. Mi smo morali salamijadu, koja je inače bila zakazana za 4. travnja, odgoditi za 25. travnja, naravno ako nam prilike i tada budu dozvoljavale. Dakle, u isto vrijeme se održava i salamijada i Samoborski proljetni sajam, na kojem bude gotovo 10.000 ljudi, i naravno da ova situacija to u ovom momentu onemogućava. Salamijade su održane u Bosni i Hercegovini i Sloveniji, a sada je red i na Hrvatsku. U salamijadu je uključeno 6 zemalja. Ako ne budemo mogli održati manifestaciju koja je bila održavana i za vrijeme ratnih dana, mi ćemo ocijeniti salame i sve uzorke koji budu stigli na ocjenjivanje, a onda ćemo svim natjecateljima poslati njihove diplome, odnosno priznanja i ono što su osvojili na toj salamijadi. Svi se nadaju da će ipak, unatoč koronavirusu, ona se održati. Nadamo se da će se ona održati u željenom datumu i nadamo se da će velik broj Zagrepčana posjetiti Samoborsku salamijadu, jer grad Zagreb je veliko potrošačko središte, najveće u Hrvatskoj, i velika nam je želja da građani grada Zagreba
što više kušaju samborsku salamu, jer je ona jedna od najkvalitetnijih salama koje se mogu proizvesti i kušati u Republici Hrvatskoj. Grad Zagreb se uključio u organizaciju ove salamijade, te se svi nadaju da će i ove godine biti puno prijavljenih natjecatelja, onih proizvođača, čuvara tradicije u izradi samborske salame. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.